Dragi gledatelji, od srca vas pozdravljam u programu Hope Channel Televizije. Dobrodošli na još jedan susret s dragocjenim istinama iz Božje riječi. Ja sam Josip Salajster, a u sklopu odgovora na važno pitanje što ako Kristu predam sve, naslov današnje biblijske poruke glasi Pastir ovaca ili gonić robova. Prije nekoliko godina student u Sjedinjenim američkim državama napisao je javno pismo protesta. Otvoreno i gorljivo podigao je svoj glas protiv zakona koji nalaže vezanje pojasom u automobilu. Nazvao je taj zakon napadom na osobnu slobodu pojedinca. Nažalost, ovaj isti mladić nešto kasnije poginuo je upravo u automobilskoj nesreći. Da bi ironija čitave tragedije bila još veća, obje osobe koje su bile s njim u automobilu preživjele su samo zato jer su bile vezane pojasom pokazalo se na kraju da su ta dva preživjela mladića ipak bila mudrija od poginulog prijatelja koji se tako gorljivo protivio zakonu boreći se za svoje osobne slobode i na mnogim drugim područjima života često je upravo mudrost ne inteligencija već mudrost ta koja spašava živu glavu mnogi među nama čuli su za mudrost salomonovu za neiskusnog ali poniznog mladića salomona sam bog je rekao u svetom pismu da nikada niti jednog smrtnika neće obdariti većom mjerom mudrosti drugim riječima stvoritelj svega vidljivog i nevidljivog vječni bog beskrajne slave odlučio ga je učiniti najmudrijim čovjekom u povijesti. A upravo u riječi Božjoj, mudri Salomon često je govorio o onima koji su odlučili Kristu predati sve. I između ostalog zapisao je, na stazi pravednosti stoji život i na njezinu putu nema smrti. Da ponovimo, na stazi pravednosti stoji život i na njezinu putu nema smrti. Možete li zamisliti stazu pravednosti, svetosti, poštenja, vjernosti, morala? Drugim riječima, možete li zamisliti stazu Božje ljubavi i volje? Dobro znajte i zapamtite da samo na toj stazi stoji život i samo na njoj nema smrti jer je smrt na toj stazi samo kratka pauza kratki duboki san prije buđenja i ulaska u život vječni isus krist kao jedini spasitelj ljudskog roda jedini opunomoćeni spasitelj od grijeha i vječne smrti i danas nas poziva da mu u vjeri predamo čitav svoj život i da se svim srcem odlučimo za usku i trnovitu, ali jedinu čestitu stazu pravednosti, stazu istine. Jer to je put prave slobode i pobjede koja nas vodi u život vječni. Kada govorimo o odgovoru na prevažno pitanje što ako Kristu predam sve, mudri mladić Salomon u Svetom pismu zapisao i sljedeće riječi. Kad oluja protutnji, opaki nestaju a pravednik ima temelj vječni. Dakle, da ponovimo i ove važne riječi. Kad oluja protutnji, opak i nestaju, a pravednik ima temelj vječni. Raspeti i uskrsli Sin Boži i danas nas poziva svojim duhom svetim da se u njegovoj snazi, u njegovoj milosti ozbiljno pripremimo za svaku nadolazeću, nadolazeću životnu krizu i oluju kako bi mogli u njegovoj pomoći opstati i u konačnici živjeti vječno u kraljevstvu slave nemojmo se zavaravati oluja će sigurno doći mnoge je već poharala kriza nas neće mimoići mnoge je već pogodila i osakatila a zaštita i pobjeda je jedino u vjeri u isusa krista Mudri Salomon nastavlja sipati bisere i vođen duhom Božim zapisuje Luđacima je grijeh šala, zabava, a milost je Božja s poštenima. Da ponovimo još jednom. Luđacima je grijeh šala, a milost je Božja s poštenima. Naše osobno životno iskustvo potvrđuje upravo ono što nam je u Božjoj riječi jasno otkriveno. Da smo svi do jednoga sagriješili i da smo sami po sebi svi zapravo veliki grešnici, lišeni Božje slave. Isto tako, riječ Božja je jasna kada kaže da je pravedna kazna za grijeh vječna smrt. I da se svi koji se nisu izmirili s Bogom kreću prema vječnoj smrti u susret Božjoj pravednoj plaći. Dakle, svi koji nisu pred Bogom priznali svoju grešnost, svi koji nisu ozbiljno zazvali ime Božje i predali se u vjeri Bogu, kreću se prema Božjem pravednom sudu. Za mudre i odgovorne ljude, za ponizne iskrene vjernike, grijeh nipošto nije šala. Oni su svjesni i s vremenom će još svjesniji velike istine da grijeh u istinu razara i dugoročno donosi propast, sramotu, bol i ništavilo. Mudri i prodorni ljudi su toga i tekako svjesni. Stoga u riječi Božjoj Salomo nastavlja i piše tko skriva svoje grijehe nema sreće, a tko ih ispovjeda i odriče ih se, milost Božju nalazi. Nema mira grešnicima, govori riječ božja ovdje možemo postaviti malo drugačije pitanje što ako kristu ne dam sve prije svega život bez boga je život u grijehu život bez boga je život za grijeh vjerovali ili ne to je doslovno i bez pretjerivanja i umišljanja život pod upravom nevidljivog Božijeg neprijatelja, palog anđela, Sotone, koji revno i lukavo obavlja svoj posao na ovoj zemlji, posao uništavanja ljudskih sudbina. Na temelju svog osobnog iskustva, kao i na temelju iskustva mnogih drugih, mogu vam iz prve ruke posvjedočiti da Sotona nije nimalo ugodan gospodar. Jedno kratko vrijeme, može nam se činiti da je on jako dobar gospodar. Uzbudljiv, širokih svjetonazora, plemenit, darežljiv. Ali to je sudbonosna prijevara i zamka. Najpoznatiji psalam u Bibliji nosi naslov Gospod je pastir moj. Uzvišena je to poezija koja predivno govori o neizmjernim blagoslovima i velikoj prednosti života s Bogom kao našim ljubljenim ocem. Isto tako, s druge strane, postoji i komadić poezije pod naslovom Sotona je gonić moj. Ona se ne nalazi u Bibliji, ali i tekako potvrđuje ono o čemu Biblija govori. Ova pjesma iz osobnog životnog iskustva opisuje bijednu i mučnu atmosferu jadnog čovjeka, prodane duše, koja živi bez Boga i koja robuje grijehu dakle pjesma nosi naslov sotona je gonić moj sotona je gonić moj njemu prodah život svoj pijem suze gutam znoj tretira me kao stroj otkad dušu njemu prodah za pare se ne brinem ali me prati miris smrti kamu god se okrenem sotona je gonić pravi dušu mučit, dobro zna. Bolne lance kad mi stavi, nigdje kruha niti sna. Putem grijeha on me vodi, stazom krivnje i propasti. Otkad za njim jadan hodim, nigdje mira ni ljubavi. Otkad za njim bjedan trčim, tajno ridam i noću se grčim. Sotona je gonić moj, mokrim krv, a jedem gnoj. Sretan je kad vidi mene, da se mučim i da venem. Smije mi se otac zla pred jezerom beznađa. Sotona je gonić vjerni na širokom putu tom, bići je njegov uvijek spreman, raduje se padu mom. Otkad savjest njemu prodah, svi me vole i trebaju. Čaše dižu i pjevaju, dok mi otrov ulijevaju. Ruga mi se otac zla u jezeru beznađa. Za njega sam samo roba i ne vidim preko groba. Za njega sam samo broj. Sotona je gonić moj. Vjerovali ili ne, ovo je istinita priča mnogih ljudi u ovom svijetu. Stvarnost iza zavjese istina iza maske, šminke i vještog pretvaranja. Konačna stvarnost iza svih umjetnih osmjeha i odglumljenih dobrih raspoloženja. I nažalost, ovo je istinita priča mnogih ljudi koji redovno idu u crkvu, onako formalno, iz tradicije ili navike, bez ozbiljnog priznanja grijeha i odricanja od zla. I bez ozbiljne ljubavi prema uzvišenim interesima Kristovog, vječnog Božje kraljevstva. Sotona je okrutni gospodar ljudskih života i mnogi zapravo ne znaju da su duboko zapleteni u njegove lance i da zapravo služe njegovim pogubnim namjerama na vlastitu propast. I zato je mudri Salomon u riječi Bože zapisao bolje je malo sa strahom gospodnjim, nego veliko blago i s njime nemir. Da ponovimo i ovu riječ Božiju. Bolje je malo sa strahom gospodnjim, nego veliko blago i s njime nemir. Nemir je, dragi moji, veliko prokledstvo. Najveće prokledstvo. Nemir je poput gnjileži koja ujeda i širi svoj otrov. Nemir je poput rata koji se odvija ispod naše kože, u našem mesu i kostima. Biti u nemiru s Bogom i biti u nemiru s ljudima. Znači biti u nemiru i sa samim sobom, a to je najveće moguće prokledstvo. Stoga nas Isus Krist nježno i odlučno poziva da čitavo svoje srce predamo njemu koji je u Bibliji nazvan knez mironosni princ mira on je naime naš jedini mir kaže riječ božja on je naime naš jedini mir a većina ljudi ovog svijeta ne poznaje taj mir bilo da, su, bilo da se nazivaju vjernicima ili nevjernicima većina ljudi ovog svijeta ne poznaju duboki božji mir taj dragocjeni spokoj koji nadilazi svaki razum u dobru i u zlu što ako Kristu predam sve? Još jedna Salomorova mudrost zapisana u Božjoj riječi kaže: Gdje vodstva nema, narod propada. Jer spasenje je u mnogim savjetnicima. Da ponovimo: Gdje vodstva nema, narod propada, jer spasenje je u mnogim savjetnicima. Jedini vjerodostojni i spasonosni savjetnici i savjeti povjereni su nam u svetom pismu Bibliji. Bibliju ili kako ju neki nazivaju knjigu nad knjigama povjerio nam je vječni Bog. I u njoj stoji zapisano ne živi čovjek samo o kruhu nego o svakoj riječi koja izlazi iz Božih usta. Nebo će i zemlja proći, ali riječi moje neće proći, govori Isus Krist odgovorni i mudri ljudi koji su Kristu predali sve, iskreni i ponizni vjernici odlučuju se svim srcem biti vođeni mnoštvom svetih savjetnika i savjeta povjerenih nam u Božjoj knjizi nad knjigama. Zapamtite dobro, tko god u svom životu odbacuje ove savjetnike, ove nebesko-zemaljske svjedoke i učitelje, prije ili kasnije sudjelovat će u žetvi propasti. I propast takve osobe, nažalost, bit će strašna tragedija. Bez popravnih ispita i bez čistilišta i misa zadušnica. Odabrati riječ Božiju za svojeg vodiča znači odabrati ono najbolje i najsigurnije. Ovo vam govorim iz osobnog životnog iskustva. Čovjek je zaštićen i smiren u dobru i u zlu, u sreći i u nesreći. Čovjek je siguran i spašen jedino kada svim srcem, vjerom, stoji na Božjoj riječi. Što ako Kristu predam sve? U riječi i mudri Salomon zapisao je pravednik se neće nikada pokolebati, a opak ih će nestati s lica zemlje. Da ponovimo i ovo. Pravednik se neće nikada pokolebati, a opakih će nestati s lica zemlje. Može se već neki slušali o tome na koji način je 1953. godine Pulicerovu nagradu osvojila Margaret Hugens ovu prestižnu svjetsku nagradu za novinarstvo ona je dobila zbog intervjua s jednim mornaričkim poručnikom. Razgovarali su o njegovom sudjelovanju u Korejskom ratu. Usred vrlo hladne zime, poručnika i osamnaest tisuća marinaca opkolila je vojska od 100 tisuća kineskih komunista. Temperatura je bila ispod minus 20. Uniforme su im se smrznule nestalo im je hrane. Bili su opkoljeni četiri tjedna. Jedan užas i horor. Novinarka Margaret Hugens razgovarala je dakle s poručnikom o ovom strašnom iskustvu kroz koje je prošao, a osvojila je Pulitzerovu nagradu zbog posljednjeg pitanja u intervju. Ona je rekla poručniku. Kada bih ja bila Bog, i kada bi vi mogli tražiti bilo što i primiti od mene kao od boga bilo što što bi tražili Bilo što pitao je poručnik Bilo što odgovorila je novinarka Poručnik je na to rekao da mogu od boga tražiti i dobiti bilo što Tražio bih ga sutrašnji dan Nitko od nas ne zna što donosi ova noć i sutrašnji dan i budućnost koja je pred nama. Ali Božja riječ nas poziva da čitavo svoje srce i svoj život povjerimo onome koji našu budućnost drži u svojim probodenim rukama i da odlučimo živjeti s njim. Prije svega jer nas beskrajno voli. Jer nam samo on može jamčiti i pokloniti sutrašnji dan, odnosno život vječni. To je jedino Isus Krist. Živi Bog i spasitelj koji je rekao: Ja sam uskrsnuće i život. Ja sam put, istina i život vječni. Ako se svim srcem vjerom odlučimo za Krista, što god nam donijela budućnost, zdravlje ili manjak zdravlja, dane radosti ili dane borbe sreću ili patnju život ili smrt u svakom slučaju možemo biti potpuno sigurni da je naš bog veći i jači od svake okolnosti i svih prepreka i izazova on je veći i jači i on ima posljednju riječ bog želi i može sve okrenuti u našu korist on može sve izvesti na naše vječno dobro i preko nas blagosloviti i mnoge druge. Što god došlo na naš životni put, zapamtite, Isus Krist je Bog pun milosti i snage za nas, i on ima posljednju riječ, i to je riječ mira i pobjede. Čitao sam prije par godina o ženi koja je pet godina ležala mrtva u autu u svojoj garaži. Nitko nije pitao za nju. Nikome nije nedostajala. I tko zna koliko bi još ležala tamo mrtva da je bankari nisu potražili. Kad joj je banka trajnim nalozima pokupila sve novce, odlučili su je potražiti. Kome je ova žena pripadala? Kako je moguće da su se jedino bankari pitali što se s njom događa? Nitko drugi nije primijetio pet godina da je nema među živima. Ovo je u istinu definitivno teško shvatljivo, ali nažalost i takako istinito. I ona nije jedini takav slučaj. Svi ljudi su stvorenja Božja ali malo je onih koji imaju status djece Božje. Čovjek je na ovoj zemlji ili pobunjenik, rob svoga goniča, Sotone, ili je dijete Božje, djete, djete nebeskoga kralja, dobrog pastira. Sklapanjem vječnog saveza s Bogom, biblijskim krštenjem i prihvaćanjem Kristove žrtve i Kristove riječi vjerom, svi ljudi imaju tu predivnu priliku i prednost postati sinovi i kćeri velikoga kralja svemira. Isus je na ovaj svijet došao da bi spasio svakog grešnika. Umro je na križu umjesto svakog grešnika. Nosio je teret krivnje umjesto svakog grešnika. Otkrio je beskrajnu ljubav Božiju i nudi oprost svakom grešniku. Isus je rekao, nitko nema veće ljubavi od ove. I ja, kad budem podignut sa zemlje, sve ću ljude privući k sebi. Isus je definitivno umro za svakog grešnika, ali dragocjenu milost oprosta i pokajanja i život vječni primaju samo oni koji mu vjeruju i svojom slobodnom voljom prihvaćaju njegov život u cijelosti. U riječi Božjoj piše, u ovome se sastoji ljubav. Nismo mi ljubili Boga, nego je On ljubio nas i poslao Sina svoga kao žrtvu pomirnicu za naše grijehe. Što se nas tiče, kaže riječ Božja, što se nas tiče, mi ljubimo jer je On nas ljubio prije. Htio, bi, htio bih vam uz ovu veliku istinu podijeliti stihove pjesme koju je napisao i u glazbio Marin Karačić. Pjesma nosi naslov Ti si mene prvi ljubio. Kad pogledam iza sebe i snove i svjetlo i mrak, znam bdio si uvijek uz mene. Svaku noć i svaki dan. Tu bio si u svakom trenu. Čak i tamo gdje te zamislit ne mogu. Tvoja ruka je bila na dijelu. Vodio si me. Tek sada znam i sad sam svjestan. Ti si mene prvi ljubio. Ti si mene svojim nazvao i izabrao. Ti si mene prvi zavolio do kraja. Tu bio si u svakom trenu. Čak i tamo gdje te zamislit ne mogu. Tvoja ljubav je bila na dijelu. Ljubio si me i onda kad sam sebe nisam, ti si mene prvi ljubio. Ti si mene svojim nazvao i izabrao. Ti si mene prvi zavolio. Do kraja. Dragi gledatelji, Isus Krist nas svojim dobrim duhom poziva da mu predamo sve. Što ako Kristu predam sve? Ništa ne gubim, samo dobivam. I možda netko od vas koji sada gledate ovu emisiju u sebi imate borbu predati Kristu sve ili ne predati. Danas je dan spasenja. S Kristom samo dobivamo bez Krista sve gubimo. Stoga otvorimo svoje srce njemu. U cijelosti, ovakvi kakvi jesmo, dođimo i predajmo se. Jer nitko tko je to učinio nije se pokajao, nije požalio. Učinimo to još danas, jer već sutra možda će biti kasno. Srdačno vas pozdravljamo. Doviđenja.